Zapravo mi smo otkrili sada kako je ovaj koronavirus, znači uvijek je, nije uvijek baš sve tako, ovaj, uvijek mora postojati nekakva, neki alternativni modeli rada, života. Otkrili smo zapravo da ta tehnologija videokonferencijama je prilično uspješna. Mislim, ona ne može sigurno kompenzirati, zamijeniti onu konkretno živo sastajanje kada smo svi ministri zajedno, ali mi do sada niti jednu konferenciju, niti jedan sastanak nismo otkazali, a ovo što vi kažete Zagrebački samit, on nije otkazan. Dakle, samo mi razgovaramo ovaj, o tome koji su zapravo modeli njegovog organiziranja. Znači, to naš premijer, budući da je to najviši stupanj, znači, gdje bi predsjednik vlade bio domaćin, zajedno sa predsjednikom Europskog vijeća, Charlesom Michelom, dogovaraju modalitet, način na koji bi se organizirao ovaj, ta konferencija, taj sastanak, jer vi ne možete sad u ovim uvjetima skupiti 1500 ljudi na jedno mjesto. Dakle, to je nemoguće. Znači, taj Zagrebački summit nije odgođen, samo se razgovara o tome na koji način bi se taj sastanak bio organizirao, odnosno summit. I siguran sam da će to biti do kraja ovaj, našeg presjedanja. Mi, jer je to naš jedan od prioriteta visoko na našoj agendi. Mi niti jedan do sada sastanak zapravo nismo odgodili. Bila su određena ovaj, možda prolongiranja, ali i ovaj sastanak danas, videokonferencija je trebala biti održana u Briselu u ožujku mjesecu, ali upravo zbog tih mjera restrikcije i socijalne distance, ovaj, fizičkog razmaka, sve se konferencije se održavale ovaj, na taj video način. Samo je sada u travnju, a ne u ožujku. Dakle, niti jedan planirani događaj nismo odgodili, nego smo ga prilagodili novim situacijama.